Samo tri dana uoči izbora u javnosti je izašla audio snimka na kojoj predsjednik HDZ-a Andrej Plenković vrijeđa gradonačelnika Vukovara Ivana Penavu te članove Domovinskog pokreta, nazivajući ih zlim ljudima s kojima ne želi imati posla. Mostovce, među kojima posebno ističe Nikolu Grmoju i Nina Raspudića, predsjednik HDZ-a nazvao je prevarantima, dok stranku naziva sektom. Predsjednik HDZ-a ovom prilikom nije ostao dužan ni medijima, ani predsjedniku Zoranu Milanoviću. Snimku je na zatvorenom sastanku, kažu, snimio jedan član HDZ-a te je dostavio tjedniku Nacional. Ivan Penava i Domovinski pokret reagirali su na, kako navode, vulgarne ispade Andreja Plenkovića. S obzirom na sve izrečeno, na sve prostačke i nisko položene uvrede AP-a prema Domovinskom pokretu, prema biračima nacionalne opcije, prema hrvatskim herojima koji su branili Vukovar i druge dijelove naše domovine, ovim putem ga gospodin Ivan Penava, predstavnik Domovinskog pokreta koji je bio glavna meta AP-ovih vulgarnih ispada, javno poziva kao muškarac muškarca sutra u bilo koje vrijeme na mjestu koje odredi AP na sučeljavanje, na dvoboj i raspravu, jer nije lijepo vrijeđati i ogovarati iza leđa. Gospodin Ivan Penava poziva AP-a na susret licem u lice. Stoji u priopćenju koje potpisuje služba za odnose s javnošću Domovinskog pokreta. A prvi na listi Domovinskog pokreta u 10. izbornoj jedinici Stipo Mlinarić također se obratio javnosti. Izjava Andreja Plenkovića za Domovinski pokret, za ljude u Domovinskom pokretu, da smo zli i pokvareni ljudi. To može izjaviti jedino briselski čato koji je zapravo sad pokazao svoje pravo lice. A to lice njegovo je, što sam ja govorio 4 godine, ali nikad u lice mu nisam to htio reći, da ne bude ispod pojasa, on je zapravo pokazao svoje jugoslavensko lice. Govorit za Tomislava Josića, za Damira Markuša, za Stipu Mlinarića, za Ivicu Kukavicu, za Richarda Miluna, dragovoljce Domovinskog rata koji su stali i branili ovu državu, govorit da su zli ljudi, to je retorika 90. godina koju smo slušali iz Srbije. Mlinarić proziva premijera da se skriva iza SDSS-a. Jučer je se vidjelo da je za Andreja Plenkovića Milorad Pupovac dijamant, i to brušeni skupi dijamant. Razotkrili su se i vidi se tko će koalirati s kim. Pokušavaju nas utrpat sa ljevicom, što je notorna glupost. Izreću u toj snimci da je glas za Domovinski pokret glas za ljevicu. Evo, ja odavdje s ovog mjesta garantiram da Domovinski pokret ništa nije imao s ljevicom, nikad neće imati ništa s ljevicom. Razotkrivene su sve karte, ističe Mlinarić, ali i dodaje kako se Domovinski pokret nikome neće prodati za nekoliko saborskih fotelja. Ili za bilo čega drugo ispod one crte koju mi ne prelazimo, a to je onih 10 točaka koje smo predstavili u Lisinskom. I još samo što trebam reći, onu snimku je bilo u društvu, odabranom društvu HDZ-ovaca, znači ono je snimio neko od njegovih. Nije to niko snimio iz Domovinskog pokreta ili iz bilo koje druge stranke, ono su snimili HDZ-ovci koji su nezadovoljni Andrejom Plenkovićem. I mislim da tek počinje njima bitka poslije izbora, gdje će se htjeti riješiti tog čovjeka koji guši zapravo prvo HDZ, a onda i cijelu državu Hrvatsku. A predsjednik HDZ Andrej Plenković održao je danas zadnju konferenciju za medije uoči izborne šutnje, a na njoj je javno govorio o snimkama koje su procurile u javnost. Kaže kako to nije trebalo biti javno i da se na internim sastancima slobodnije govori. S obzirom na ono što smo mi od njih doživjeli u proteklih 8 godina, rekao sam malo slobodnije ono što cijelo vrijeme govorim javno, naveo je Andrej Plenković. Radilo se dakle o zatvorenom sastanku Hrvatske demokratske zajednice, na kojemu je sastanku predsjednik nešto otvorenije govorio onome što na isti način govori kada je pred medijima. I vi kažete na neprimjeren način. Kada mi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici sazivali presice, nakon što smo izloženi klevetama, uvredama, podcjenjivanju, difamacijom, svakodnevno, od oporbe, vi bi s nama se družili 24 sata na dan. Ne bi vam dali mira kad bi se stalno morali vama plakati, kukati kako nas netko drugi prokazuje, kako nas vrijeđa. Jako su tankočutni kada im se odgovori
čak i ispod razine onoga što mi njima govorimo. Jako su tankoćutni. Ali su im puna usta uvreda svakodnevnih na osobnoj razini članova Hrvatske demokratske zajednice. Rekao je Branko Bačić, pa nastavio sa sanacijom štete. I sa mene pitate da je bilo neprimjerno. To što je on odgovorio, odgovorio je flah, puno niže od onoga što on čuje svakodnevno. Koje mi od veleizdajnika, od ne znam što sve nismo čuli od njih. I sada kad je on njima odgovorio, ne odgovorio nego na zatvorenom skupu, to je bila diverzija, sad nije bitno, nas ne interesira. Mi se toga, mi to ne, ovaj, ne želimo reći da to što je rekao premijer, on je to rekao u zatvorenom skupu i rekao je na način kako bi poslao poruku našim članovima da oni dalje nastupaju na način da tvrde kako je potrebno pojasniti svima da je glas desno od centra, a nije upućen Hrvatskoj demokratskoj zajednici, glas za kandidata ljevice. A predsjednik HDZ Andrej Plenković upitan tko je pustio snimke u javnost, poručio je da ne znate da je na sastanku bilo 300 ljudi.